rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Laganini skener. Htjeli mi to ili ne priznati, svijet se već nalazi u ratu. Srećom ne u trećem svjetskom ratu, nego u trgovinskom ratu koji, iako za sada ne odnosi života, ima svoje ozbiljne posljedice, a bogme žrtve. Rijetko se koji ozbiljni ekonomski analitičar ovih dana upušta u procjene i prognoze stvarne situacije, ali se svi slažu u jednom. Ovo što radi Trumpova administracija će imati nesagledive posljedice na ekonomiju i to ne samo SAD-a. Nije trebalo puno vremena da postane jasno kako je američki pokušaj približavanja Rusiji zapravo pokušaj udaljavanja Rusije od njihovog prirodnog partnera Kine, koja je Trumpu godinama s pravom, rekao bih, trn u oku. No u svim svojim pokušajima da Ameriku opet učini velikom, američki je predsjednik bez ikakvih dubljih analiza i promišljanja otvorio ekonomske frontove s do jučer prirodnim saveznicima i partnerima. Uvođenje visokih kamata Kanadi u ekspresnom je roku prouzročilo iste kontramjere s druge strane. Neshvatljivo je da je to Trumpa iznenadilo, a kad njega nešto iznenadi, kad ga zbuni, kad mu se dogodi nešto u čemu se ne snalazi, on uvijek diže glas, jer su mu argumenti slabi. Ne zavaravajmo se, nisu to mali iznosi. Kanada uvodi 25% carina na američku robu u vrijednosti $155 milijardi i to u finom postotku odmah, iste sekunde, a ostatak u sljedeća 3 tjedna. Mnoge američke firme će to itekako osjetiti. Kako ćete biti konkurentni ako su vam cijene proizvoda i usluga preko noći porasle 25%? Kinezi su u odgovoru bili još izravniji. Ako Amerika želi rat, dobit će ga. Mi smo se spremni boriti do kraja. Službeno su objavili. I nemojte misliti da blefiraju. Kinezi ne blefiraju. Vrlo slično se događa i s Meksikom, a čini se da se političke napetosti između EU-a i SAD-a također ne smiruju. Dapače, eskaliraju. Ukrajina, rat i žrtve u cijeloj toj priči padaju u drugi plan jer je svakom jasno što Trump zapravo želi. Nema više skrivanja i političkih igara u kuloarima. Nas se to sve skupa za sada izravno ne dotiče, ali je svakome jasno da će se svaka svjetska ekonomska kriza vrlo brzo preliti i u naše dvorište i ovdje se ugodno smjestiti na duže razdoblje. Skener napisao Kornelije Hičimović. Laganini skener.